Idemo mi na prekrasan otok Silba. Tamo nas čeka direktorica turističke zajednice Silbe, Nataša Kade. Nataša, se čujemo, dobro ti jutro. Čujemo se, dobro jutro. Ajme, kako lipo, cvrčci čujenih. Ajme, hvala ti. Nataša, reci. Ne možemo pobjeći od njih. Ajme, pre dobro, život je to, cvrčci, sunce nad visto. Nataša, vidim da si u opuštenom izdanju, je li to kupanje u džiru ili? Pa nije baš kupanje, uvijek je ovdje malo i radno, ali stignemo se svaki dan i okupat, naravno. Naravno. Prebogato ljeto ove godine na Silbi, bogat zaista program, hoćemo krenuti s tim ili s onim malo težim pitanjem? Ako je to malo teže pitanje. Od kad ste vi došli, Nataša, kao direktorica, vi ste aktivistica i umjetnica, sve je toliko šareno i kvalitetno što se tiče programa, pa evo htjela sam za početak pitati od kad ste, to jest kojom situacijom vas je sve to dovelo na Silbu, zašto ste se odlučili biti na tom otoku i prihvatiti sve te izazove koje zapravo nudi Silba? Pa to je priča koja seže 15 godina unazad. Dakle, ja sam prije 15 godina došla prvi put na Silbu. Bilo je bablje lito, više se ni cvrčci nisu čuli, ali bilo je predivno i zaljubila sam se u taj otok. I onda sam počela dolaziti stalno kad god sam imala vremena. I počela sam raditi radionice sa djecom prvo, zato što Silba ima osnovnu školu od 1. do 8. razreda, međutim nema nikakvih izvanškolskih aktivnosti. I onda sam htjela djeci približiti neku vrstu izvanškolskih kreativnih radionica i s tim je u stvari sve krenulo. Mm-hmm. Tako sam počela razvijati kulturno ljeto. Znači festival koji je išao ljeti, onda smo nakon toga počeli razvijati projekte koji su bili van sezone, znači za lokalno stanovništvo. I evo, nakon 15 godina aktivnog rada na Silbi, pružila se prilika da postanem direktorica turističke zajednice, što je jednostavno bilo logično nadopunjenje onoga što inače radim. I točno se osjeti promjena neka, čak mi odavde koji nismo još bili na Silbi, vidi se da stvarno ima ljubav i volite raj s ljudima, to vam je sve izazov, evo što je posebno toliko ko Silbe, znamo da nema auta, je li to dodatan onako izazov za vas bio? Pa naravno, na Silbi je sve malo drugačije nego na kopnu, ali to je ono što u stvari daje jedan šarm ovom otoku. Da, nema automobila, moramo se snalaziti na drugačije načine sa kargom, ali sve se nekako uspije odraditi i napraviti. I evo, ove godine smo napravili program kulturnog ljeta koji traje cijela dva mjeseca, srpanj i kolovoz. Već smo otvorili festival prošlog vikenda koncertom Šoma Zguna na Žaliću na Rivi. Bio nam je i Riba Fish u posjeti, kao što znate i sami, trenutno je sada na putovanju ovim otocima zadarskim, mm-hmm, i lagano ide prema Kvarneru. I već smo odradili jednu radionicu, to je bila plesna radionica. Inače, Silba je u stvari specifična po tome što na ovom otoku ljeti uvijek možete negdje čuti da neko svira ili da pleše ili da pjeva, zato što jednostavno na otoku ima jako puno umjetnika i glazbenika i logično je da se onda uvijek čuje neka vrsta umjetničkog izražavanja. Tako smo radili swing radionicu ovog tjedna i započeli smo prvo Kino pod zvijezdama. Kino pod zvijezdama nama tradicionalno ide srijedom, znači od glavnog trga na otoku napravimo kino u 15 minuta i u filma Kino Mediterani Slika i Liburnija Film Festivalom dovodimo svježe hrvatske dokumentarce i filmu koji su vezani. Festival se nastavlja još cijeli ovaj sljedeći mjesec raznim događanjima. Od kojih je prvo već danas, to je u različitim ambijentama, na različitim lokacijama, naravno to su uvijek eksterijeri.
Kako ste uopće uspjeli ovako organizirati ovako dobar kvalitetan program? Moram pitati, ste li to povukli opet neke svoje veze, vezice poznanstva s obzirom da ste sama umjetnica i dugi niz godina, ili ste eto nekako, kako ste to uopće složili? Evo, Liburna Film Festival koji ste spomenuli, Silbani su imali prilike vidjeti nagrađivane filmove, jako kvalitetne, sve mi se čini nekako na visokoj razini. Pa, festival kakav se radi ove godine, ja u stvari provodim već 10 godina u suradnji sa raznim partnerima lokalno, znači od mjesnog odbora preko turističke zajednice do raznih udruga koje djeluju na otoku, tako i ove godine program napravljen u suradnji sa svim lokalnim akterima. Međutim, naravno da su mi moj profesionalni habitus da mi je pomogao da mogu dovesti na ovako mali otok i vrlo, vrlo kompleksne i međunarodne suvremene umjetnike koji onda vrlo često ne dolaze samo prezentirati nešto, nego rade radionicu najčešće sa djecom. Jako mi je bitna edukacija djece i time sam tome sam posvećena od početka. Tako ove godine imamo radionicu, filmsku radionicu za djecu koja se zove Oslobođeni film, koju vode Tomas Zidić i Paula Skelin, i u 8. mjesecu imamo radionicu rezometrijskih plesova koju vodi Damir Bartolindoš i Sanja Vrvilo, što su ono hrvatski, ali i globalno poznati umjetnici koji su već bili na Silbi, i uvijek je zanimljivo vidjeti na koji način oni rade s djecom u ambijentu koji je i njima i djeci možda malo drugačiji od onoga na što su navikli. Jeste mi spomenuli Otisak otoka, znam da imate neka predavanja, sportska događanja i tako to. Jeste mi sve to spomenuli ili da možda olakšamo gledateljima gdje ćemo cijeli taj program moći pročitati možda s obzirom na gustoću programa? Pa evo, osim filmova, radionica i koncerata, želim spomenuti prezentaciju fotomonografije Otisci otoka Jasenka Rasola. Jasenko Rasol je poznati hrvatski fotograf i snimatelj porijeklom sa Silbe. I mi smo zajedno pronašli njegove stare fotografije iz 70. i 80. godina na kojima se vidi ta jedna jednostavna silbenska atmosfera, ljetna, opuštena, i željeli smo te fotografije staviti u knjigu. To smo napravili i knjiga je stigla na Silbu evo baš jučer i imat ćemo uskoro prezentaciju fotomonografije. U toj knjizi su sudjelovali i neki ljudi koji se pojavljaju na fotografijama, dakle koji već desetljećima ljetuju na Silbi, koji su onda tekstualno dali jedan svoj obol onim fotografijama koje je Jasenko Rasol snimio davnih dana. Osim toga, počeli smo i suradnju s Arheološkim muzejom u Zadru, obzirom da oni i njihovi studenti vrlo često dolaze na istraživanja u podmorju oko Silbe, koje je vrlo bogato raznim nalazištima. Tako će nam Dino Taras iz Arheološkog muzeja u Zadru predstaviti istraživanja na antičkom brodolomu u podmorju Južnog grebena, koji se nalazi vrlo blizu Silbe. A preko turističke zajednice ćemo sada početi jedno strukturiranije istraživanje uopće arheologije podmorja oko Silbe. Osim toga, uvijek svake godine imamo sportska ili nazovimo ih polusportska događanja. To su noćna trka i akvatlon u suradnji sa triatlon klubom Zadar, s kojim i sa konobom Alavija surađujemo već godinama na ovom projektu. A imamo i dva balotačka turnira, što je onako klasično za otok, i jednu ono ribarsku noć. Dobro, Nataša, moramo, pošto smo toliko toga nabrojili i toliko je toga kvalitetno, onda samo da se vratimo unatrag sljedeće, što je na Silbi, kad možemo doći na nešto zanimljivo, evo da usput, naravno, ne idemo se samo okupati, na primjer. Pa evo, već večeras ima jedan lijepi jazz koncert u kafe baru Mik, Mia Herceg i njezini glazbenici i prijatelji. Sljedeći tjedan imamo svaki dan po nešto, dakle prezentacija fotomonografije 19. utorak, u srijedu opet imamo kino po zvijezdama, u četvrtak imamo predavanje kustosa iz Arheološkog muzeja Dine Tarasa, a u petak imamo ribarsku noć. Dakle, sljedeći tjedan nam je full raspored.
super pozivnica za prekrasnu Silbu. Jedva čekamo doći tamo i poslušati te cvrčke zajedno onako uživo. Nataša, hvala ti na ovom javljanju. Uživaj kako god se danas planirala. Dan radno ili odmorno, bit će to dobro kad si na Silbi, ne može biti loše. Naravno, pozdrav tebi i pozdrav svim gledateljicama i gledateljima Diadora televizije. Hvala ti puno i uživaj. A ko mora raditi sada poslije ovih cvrčaka? Ja ne mogu, idem ča, molim vas, jedan kratak predah.